ti je palo na pamet početi voditi ture Segwayom u Zagrebu? Bila je to 2006. Tražili smo način kako napraviti razgled grada koji će ujedno biti atraktivan, znači gdje ćemo na historiografiju i povijest, koja je sastavni dio bilo koje ture, bilo gdje na svijetu, na bilo koji način, dodati jednu atrakciju. Ovom atrakcijom za 10-ak minuta možete obići cijeli centar metropole. Sad smo došli na Štros. Trg posvećen, odnosno dobio ime po našem biskupu Strossmayeru. Štros je bio, osim što je bio biskup, bio je vrlo društveno angažiran i on je, osim što je bio suosnivač, bio je sufinancijer Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Iste godine kad je Strossmayer umro, 1905. otvoren je najstariji zagrebački hotel, Falas. I onda nismo imali 20 godina ništa do gradnje Esplanade. Esplanada kao ponajbolji zagrebački hotel, dugi niz godina, nije izgrađena slučajno. Moramo se sjetiti da je u to doba Zagreb završavao odmah iza željezničkog kolodvora, a u to doba je još uvijek prometovao popularni super luksuzni Orient Express. I Zagreb je bio jedna od stanica između Pariza i Istanbula. A jedna od glavnih zagrebačkih stanica za opuštanje i uživanje je, naravno, Zrinjevac. Sigurno najpopularniji, najbliže je trgu. I zbog toga što jako puno ljudi cirkulira samim centrom grada, onda se dođu malo odmoriti. Jednostavno uživaju u danu, kao što se nas dvoje danas vozimo. Tako oni dođu pa se malo odmore nakon ručka ili popodne. Milan Lenuci, arhitekt Zelene potkove, koji je inače stanovao ovdje nešto niže dolje, dok je bio i živio u Zagrebu, ga je planirao kao centralno mjesto okupljanja tadašnje zajednice, pa zbog toga imamo i glazbeni paviljon, koji je akustičan, vrlo akustičan. Ne mislim sad na DJ-eve i rock bendove, nego mislim na klasičnu glazbu. Našu Segway turneju završavamo uz najpoznatiju purgersku ljepoticu, Zagrebačku katedralu. Mi se nalazimo praktički 100 metara od glavnog trga. Nalazimo se samo 20 minuta autom od Medvednice i samo 15 minuta od Zagrebačkog mora, odnosno Jaruna. Malo grada u Europi i u svijetu ima tu privilegiju. Jesi primijetio iz koje zemlje su turisti najviše oduševljeni katedralom? Ako govorimo o kategorijama gostiju, ajmo ih podijeliti recimo na zapad i istok. Znači, Amerikanci, odnosno sav zapad, uglavnom će biti oduševljen ne samo arhitekturom, nego i značenjem objekta, vjerskog objekta kao što je katedrala, a katedrala Uznesenja Blažene Djevice Marije je najveća u Hrvatskoj, pa onda u njoj postoji gomila priča. S druge strane, gosti iz dalekog istoka, bližeg i najbližeg istoka, pa tako i srednjeg istoka, oni pak škljocaju. Znači, sve sam rekao, ako kažem oni škljocaju sve, oni slikaju sve, jer njima je to sve skupa jedan veliki gardaland, njima je to potpuno drugačije, dolazi iz drugog svijeta. Svijeta koji, unatoč udaljenosti i razlikama, očito obožava hrvatsku metropolu.